Izvanredno stanje u dolini Neretve zabilježen je najviši vodostaj rijeke u posljednjih 50 godina. Izmjereni vodostaj iznosi čak 412 cm. Izvanredno stanje proglašeno je u Metkoviću, Opuzenu i Pločama. Poplavljene su ceste, stotine kuća. Građani cijeloga dana izgradnjom zečih nasipa pokušavaju spasiti svoju imovinu. Opasnost prijeti za još 1000 kuća. Na terenu su brojne ekipe vatrogasaca, Gorske službe spašavanja. U Metkoviću je i Tina Kosor. Tina, grad je doslovce pod vodom. Da, tako evo, mi se ovdje nalazimo u samom centru na lijevoj obali i kao što vidite ove ulice su pune vode, kako sada stvari stoje, ova voda neće otići dokle god se ne spusti vodostaj Neretve, a on bi se mogao zadržati na sadašnjoj razini i idućih sati. Međutim, ovo je još dobro, daleko teža situacija je na desnoj obali, tamo naime na nekim mjestima se ne može ni ovako u gumenim čizmama proći, tamo se može proći samo sa čamcima, to stvara probleme u opskrbi jednog dijela stanovništva, za sada se to rješava, tako da pripadnici Gorske službe spašavanja sa svojim čamcima pokušavaju dostaviti stanovništvu ono što im je u ovim trenucima potrebno. Kako izgleda borba cijeli dan sa ovom vodom, pogledajmo u prilogu Vicka Dragojevića. Ante Sušan cijelu noć proveo u vodi u svom dnevnom boravku. Najžešće je bilo oko 7 sati. 7 sati je bilo žestoko, pa cijelu noć, sve do jutra. Bacivamo, pumpamo, evo. Samo da spasimo, imam gdje ležati. Dok se kod Ante bare moglo ući, njegova prva susjeda sama je mogla gledati kako je on plavi kuća. Voda je narasla na gotovo 1 metar. Ne znamo ni mi, sad smo išli kupiti jednu pumpu. Novu, pa evo imamo, to nam je druga pumpa i gledat ćemo sanirati, osušiti sa onim sušilicama. Neretva je poplavila gotovo sve, od gradskih trgova do kuća i trgovine. Otkad bacite vode? Sinoć, 3,5 noći, bolje reći. Upravo smo se vratili sa ovog područja desne obale rijeke Neretve, gdje je po prilici negdje oko 160-170 kuća poplavljeno, cesta je poplavljena neki 15-20 cm, tako da je otežana i komunikacija. Na desnoj strani Neretve Metkovci posljednje nade polažu u nove vreće s pijeskom. Vreće puno pomogne, strašno puno. Vodena bujica uništila je i betonsku branu, kamioni su hitno reagirali, brana je popravljena. Iako je priprema za poplave trajala više dana, sinoćna dva plimna vala iznenadila su gotovo sve. Tijekom noći smo napunili pa dodatnih možda 8-10 000 vreća. Sad je situacija relativno ozbiljna i pošto je Neretva digla se iznad 4 cm, počela izlaziti na veliku rivu i izbijaju nam po gradu šahtovi. Za poplavu ovih razmjera lokalna vlast krivi hidroelektrane Mostar i Jablanica. Kad je vodostaj Neretve bio dosta nizak, kad je mogao primiti velike količine vode, oni iz akumulacija nisu to vodu ispustile, jer su valjda špekulirale, to je voda za proizvodnju električne energije, jasno, i to su novci. Akumulacije su se povećale i sad ih je trebalo ispustiti, više nije bilo, nego ih se moralo ispustiti. Dožupan strahuje da bi voda u Metković mogla donijeti i velike količine smeća. Osim Metkovića, izvanredno stanje na snazi je u Opuzenu, Kuli Norinskoj i u Pločama. Teško je pogođen i Komin. Pod vodom je 60 objekata, a od pritiska vode šahtovi ispadaju iz ležišta. Koja je situacija? Jadna. Kako mora biti jadna? Do jutra se je borba bila svaki dan, ali ovdje to sve še nema. Potonilo sve. Kako se snalazite? Jadno, pljuska. A stara 80 godina. Pumpe za vodu slaba su pomoć. Izbija iz zemlje. Jednostavno je zemlja zasićena tako da i zemlje izbija. Strahovi stanovnika su opravdani. Vrhunac vodenog vala očekuje se tek iza ponoći. Tina, velike poplave pogodile su Metković i u siječnju. Kako je moguće da je grad opet bio nespreman? Pa dobro, već smo rekli, ovo je doista najviši vodostaj Neretve u zadnjih 50 godina. Nitko nije očekivao da bi se moglo ovo doista dogoditi. Ipak problem je što Metković doista nema sustav zaštite od poplava. To je nešto što se planira još od 70. godina, međutim, ni dan danas to još uvijek nije izgrađeno.